Vjernik, 7. i 8. poglavlje. Dobro ime bolje je od skupocjene pomasti i dan smrti od dana nečijeg rođenja. Bolje je ići u kuću gdje se oplakuje, negoli ići u kuću gdje je gozba, jer to je svršetak svakoga čovjeka i živi će to primiti k srcu. Žalost je bolja od smijeha, jer od žalostna lica srce postaje bolje. Srce mudrih je u kući žalovanja, a srce bezumnih je u kući veselja. Bolje je čovjeku slušati karanje mudroga, nego li slušati pjesmu bezumnika. Jer kao pucketanje trnja pod loncem, takav je smijeh bezumnikov, i to je ispraznost. Ugnjetavanje izluđuje mudroga čovjeka, a mito razara srce. Bolji je svršetak nečega nego li njegov početak. Onaj tko je strpljiva duha, bolji je od onoga koji je uznosi ta duha. Nemoj u svome duhu nagliti na srđbu, jer srđba počiva u njedrima bezumnika. Nemoj reći, što je razlog da su prošli dani bili bolji od ovih? Jer nije mudro kako se pitaš o tome. Dobra je mudrost s baštinom, od koristi je ona onima koji vide sunce. Jer mudrost je zaštita i novac je zaštita. Ali prednost znanja je u tome što mudrost daje život onima koji je imaju. Promotri djelo Božje, jer tko može ispraviti ono što je on iskrivio? U dan blagostanja budi radostan, a u dan nedaće razmišljaj. Bog je postavio jedno nasuprot drugome, kako čovjek ne bi otkrio ništa nakon sebe. Svašta vidjeh u dane svoje ispraznosti, ima pravednika koji propada u svojoj pravednosti, a ima i zlikovca koji i dalje živi u svojoj opakosti. Ne budi previše pravedan i ne pravi se previše mudar. Zašto bi se uništavao? Nemoj biti previše zao i ne budi bezuman. Zašto da umreš prije vremena? Dobro je da se držiš toga, jest, i ne povlači svoju ruku od toga, jer onaj tko se Boga boji, od svega toga će se izbaviti. Mudrost daje više snage mudrome negoli 10 moćnika koji su u gradu. Jer nema na zemlji pravednoga čovjeka koji čini dobro i ne sagriješi. I ne obaziri se na sve riječi koje se govore, da ne bi čuo svoga slugu kako te proklinje. Jer zna tvoje srce da si često i sam isto tako druge proklinjao. Sve sam to iskušao mudrošću. Rekoh, bit ću mudar, ali to bijaše daleko od mene. Ono što je daleko i nadasve duboko, tko može iznaći? Upravih svoje srce da spoznam i istražim i pronađem mudrost i smisao i da upoznam zlo bezumnosti, to jest ludost i mahnitost. I otkrih da je od smrti gorča žena, čije je srce kao zamke i mreže, a njezine ruke kao okovi, tko god ugađa Bogu, pobjeći će od nje. Ali grešnika će ona uhvatiti. Eto, to pronađoh, veri propovjednik, nabrojivši jedno po jedno, kako bih iznašao zaključak. Koji moja duša još traži, ali ga ne nalazim. Jednoga muškarca između njih 1000 nađoh, ali ženu među svima njima ne nađoh. Evo, samo sam ovo našao. Bog je načinio čovjeka čestitim, ali oni su iznašli mnoge izmišljotine. 8. poglavlje. Tko je kao mudrac i tko zna tumačenje stvari? Čovjekova mudrost čini da mu sjaje obrazi,
a drskost njegova lica će se izmijeniti. Savjetujem ti da se držiš kraljeve zapovjedi, i to zbog Božje zakletve. Nemoj žuriti da odeš od njegova pogleda, nemoj stajati na nečemu zlom, jer on čini što god mu se svidi. Gdje je kraljeva riječ, tamo je snaga, i tko njemu može reći što činiš? Tko god drži zapovjed, neće osjetiti zlo, srce mudroga razlučuje i vrijeme i osudu. Budući da za svaku nakanu postoji vrijeme i osuda, stoga je na čovjeku veliki jad, jer on ne zna ono što će biti. Jer tko bi mu mogao kazati kada će to biti? Nema čovjeka koji ima moć nad duhom, da duh sačuva. Niti on ima moć u dan smrti. I nema otpusta u tome ratu, niti će zloća izbaviti one koji su joj predani. Sve to vidjeh i upravih svoje srce na svako djelo koje se čini pod suncem. Postoji vrijeme u koje jedan čovjek vlada nad drugim na njegovu štetu. Tako vidjeh zlotvore pokopane, koji bijahu dolazili i odlazili iz svetoga mjesta. I oni bijahu zaboravljeni u gradu u kojemu su tako činili. I to je ispraznost. Zbog toga što se brzo ne izvršava osuda za zlo djelo, srce sinova ljudskih u njima sklono je činiti zlo. Ako grešnik čini zlo i stotinu puta i dani mu se produlje, ja pouzdano znam da će biti dobro onima koji se boje Boga, koji strahuju pred njim. Ali neće biti dobro zlotvoru, niti će on produljiti svoje dane koji su kao sjena, zato što se ne boji Boga. Ima jedna ispraznost koja se čini na zemlji, ima pravednih kojima se zbiva prema dijelu opakih. I ima opakih kojima se zbiva prema dijelu pravednih, velim da je i to ispraznost. Stoga sam hvalio veselje, jer nema čovjeka, jer nema čovjeku ničega boljega pod suncem nego li jesti, piti i veseliti se. Jer mu to preostaje od njegova truda u danima njegova života koji mu Bog daje pod suncem. Kada sam upravio svoje srce da spoznam mudrost i da vidim posao koji se radi na zemlji, jer ima i takvoga koji ni danju ni noću ne vidi sna svojim očima, tada promotrih sve djelo Božje da čovjek ne može shvatiti djelo koje se čini pod suncem. Jer premda se čovjek trudi istražiti, ipak neće to otkriti. I nadalje, premda mudar čovjek misli da zna, ipak neće biti kadar to otkriti.